Dan državnosti u Republici Hrvatskoj je blagdan koji se obilježava 25. lipnja, na dan kada je 1991. godine Hrvatski sabor donio ustavnu odluku o samostalnosti i suverenosti Republike Hrvatske, proglašavajući Republiku Hrvatsku samostalnom i neovisnom državom. U Rijeci organizaciji Udruga katoličkih skauta Riječke nadbiskupije, Zajednica udruga Domovinskog rata Primorsko-goranske županije i Kluba navijača Armade organiziran program obilježavanja Dana državnosti. Četvrtu godinu za redom organizirana je Povorka ponosa i slave, koja je krenula iz Vukovarske ulice kroz grad do mosta hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata na Delti, u kojoj su djelovalo 500 osoba. Uistinu smo presretni da Rijeka ponovno na jedan jedinstven način, rekao bih, obilježava Dan državnosti, ne na nekim posebnim političkim mjestima, nego evo onako kao što bi možda to i trebalo činiti s ljudima, hrvatskim braniteljima. Povorka je prošla mirno i dostojanstveno uz vijorenje hrvatskih zastava i pjesmu. U većini svi naši građani, bez obzira na političko opredjeljenje, jesu mirni i dostojanstveni i mislim da katkada kao možda i da je nekima stalo da se ta manjina i ta uistinu minoran broj ljudi koji spadaju neke druge priče ističu cijelo vrijeme u javnosti. Mislim da najveći broj građana Hrvatske, kako rekoh, bez obzira kojoj političkoj opciji pripadali, su stvarno dostojanstveni, mirni i točno onakvi kakvi bi trebali biti. Na spomen obilježju hrvatskim braniteljima iz Domovinskog rata položene su vijenci i zapaljene svijeće. Upravo je domoljublje i čovjekoljublje, odnosno ljubav prema svojoj domovini, prema svojoj domovini je najzaslužnije danas imamo Hrvatsku i što su naši branitelji od Vukovara do Dubrovnika suprotstavili se tako nadmoćnom neprijatelju. Znači, to je svakako prilika da se posjetimo na sve one koji su položili svoje živote u obrani stvaranja Hrvatske države. U Primorsko-goranskoj županiji poginulo je 206 branitelja. Danas se trebamo sjetiti 15.000 žrtava koje su život izgubile u Domovinskom ratu. 51% stradalih bili su civili, 30% žene i djeca. Treba se na današnji dan prisjetiti i svih oni koji su na bilo koji način stradali, bili mučeni i silovani, naglasio je Tomašić i dodao kako nisu zadovoljni hrvatskim pravosuđem, koje je premalo toga učinilo do danas i nisu kaznili one koje su zločine u tom periodu činili. Povorka je s mosta hrvatskih branitelja iz Domovinskog rata krenula u katedralu Svetog Vida na misu za domovinu, koju je predvodio riječki nadbiskup monsignor Ivan Devčić.